Dođe tako period kada čovjek poželi da ima nekoga u svom životu. Nekoga ko će biti pravi za njega. Sa kim može živjeti i preživjeti. Za koga može ponosno reći da je Božji dar. Dođe tako period kada čovjek poželi nekoga da ga ima cijeli svoj život, a snovi se ostvaruju ako vjeruješ, ako se moliš i ako ne odustaješ. A ako želite znati da je neko pravi za vas i da vam ga sami Bog šalje, onda obratite pažnju na ova četiri znaka, jer oni će vam reći ono što stvarno morate znati. Prvi znak. Emocije su obostrane. Zar stvarno mislite da vam je suđen neko zbog koga plačete? Patite. Ne možete da spavate. Naravno da nije. Bog će vam prije ili kasnije poslati osobu koja će znati da vam uzvrati ljubav. I tek tada ćete vidjeti da ljubav postoji. Lako je voljeti kada imaš nekoga da te voli. Čisto je lijepo. Baš onako kao i ti njega. Drugi znak. Osjećate se bolje. Mnogo bolje nego i u jednoj vezi prije. Jer ništa se ne može porediti sa emocijama koje sada osjećate. Uz posebnu osobu se bude i posebna osjećanja za koja niste ni znali da postoje. A kako ćete i znati, kada ste voljeli one koje nije trebalo čak ni da pogledate. Treći znak. Oboje vjerujete u Boga. Vjera je ono što spaja ljude i čini vašu ljubav još čistijom. Kada vjeruješ u Boga, znaš da je grijeh varati, lagati, igrati se sa nečijim osjećanjima. Jednostavno, kada vjeruješ u Boga, dobiješ nekoga sebi sličnog, ko na ljubav uzvrati ljubavlju, ko na pažnju uzvrati pažnjom i ko zna da te čuva. I koga ćeš čuvati kao malo vode na dlanu. I četvrti znak, on je ispunjenje vaših molitvi. Koliko ste puta podigli ruke prema nebu i poželjeli da vas neko voli. Koliko ste puta zaplakali držeći te ruke. Koliko vas je puta vjera spasila da ne odustanete od svega što želite. Mnogo puta, zar ne? E kada u jednoj osobi vidite ispunjenje svih vaših molitvi, baš od toga nema ništa ljepše, jer znaš da je vrijedilo. I čekanje i svaka riječ upućena Bogu. Bog čuje i najtišu molitvu. Upamtite to dobro. Zapamtite to zauvijek.